O vjetrobranskom staklu. Nikola i Matija pridružit će se prijateljima na planinarenju, koje će trajati tjedan dana. Prvi put posudit će automobil Matijinih roditelja. Kako bi bili potpuno sigurni, 3 put su provjerili sve dijelove, od guma do vjetrobranskog stakla. Vjetrobransko staklo ključni je dio sigurnog i ugodnog iskustva vožnje. Važno je održavati ga čistim i u dobrom stanju. Izbjegavajte velike razlike u temperaturama, poput polijevanja tople vode po zamrznutoj karoseriji automobila, i budite sigurni da brisači rade prije nego što izađete na cestu. Ponekad dolazi do oštećenja na vozilu. Ako pukotina nije veća od 4 cm ili se nalazi blizu okvira stakla i ne ometa vozačevo vidno polje, možete je popraviti bez potrebe da mijenjate cijelo vjetrobransko staklo. No za to se morate pobrinuti odmah kako ne biste smanjili vidljivost ili kako se pukotina ne bi povećala. Zahvaljujući Renault servisu, Nikola je potpuno miran svakoga dana, zbog čega slobodno može razmišljati o mnogo važnijim pitanjima, poput zašto mlijeko ne nazivamo kravljim sokom. I vi se također možete osloniti na Renault servis kako biste bili bezbrižni poput Nikole i Matije. Kako biste dobili više savjeta ili razmišljali o drugim strastvenim temama, posjetite Moj Renault HR.